Facebook grupa pod nazivom Zakaj volim Zagreb pojavila se još 2010. godine. U gotovo 4 godine postojanja okupila je zavidnu brojku preko 24.000 članova koji vole Zagreb. Svatko ima svoje razloge i svoj odgovor na pitanje koje se nalazi u naslovu grupe. Ono što je jedinstveno svima njima je Hrvatska prijestolnica koju svatko vidi svojim očima. Ovdje ćete moći vidjeti 45 radova, 41 fotografija, 4 pjesme i 1 slika. Tradicija, običaj i bogata povijest, sve je to dio Zagreba kakvog danas poznajemo. Neki se vole sjećati dok neki samo žele zabilježiti sadašnjost koja se zbiva na zagrebačkim ulicama. Vedran je jedan od onih za koje kažu da ima dobro oko, pa nas je zanimalo kako je nastala njegova fotografija koja se nalazi među odabranima. Ova fotografija je nastala negdje oko 3 ujutro na trgu, a u principu takve ulične fotografije nastaju kad se vraćam sa svog posla. Znači radim u jednom noćnom klubu pa onda usput. Na što naletim. Pa eto, imam sreću da je ovdje izložena, znači ova skroz gornja. Mislim, u principu spontani trenutak i to je to. Organizator je potporu dobio i od turističke zajednice grada Zagreba koja u potpunosti podržava ovu izložbu. Iako se radi o drugoj izložbi po redu, velika je vjerojatnost da je ovo tek početak izlaganja radova svih onih koji riječju, dijelom ili slikom žele izraziti svoju ljubav prema Zagrebu. Grupa je jako aktivna jer imamo puno aktivnih članova. Neko stavi jednu fotografiju, neko stavi 3, 4, 5 plus nekakvi tekst. Imamo jako puno članova koji nisu iz Zagreba, već su van Hrvatske i ovo im je jedini način koji mogu doživjeti grad, sjetiti se nekih starih stvari. Tako da evo, imamo ljudi iz Amerike, Novog Zelanda, Japana. I za kraj možda je upravo jednostavnost i to što smo Zagreb svi mi najbolji odgovor na pitanje zakaj volim Zagreb. Zakaj voliš Zagreb? Zato jer tu živim.